kako se radi taj teta healing? Šta klijent dođe i šta onda vi radite? Polažete ruke, kako to funkcionira? Ne, Seansa. ovako, da, teta tehnika Rekla je... sam da ništa ne znam, pojma nema. Evo. Da, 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 da. Ne, super pitanje, jer teta healing tehnika je jedna vrlo, vrlo sveobuhvatna tehnika. Znači, postoje, kako vam je Beti rekla, taj theta moždani val koji se nauči kako ulaziti na tečaju. Znači, to je isto stvar vježbe. To nije ništa neprirodno. Znači, to je nešto što svako jutro kad se budimo i svako večer kad idemo spavati, mi prođemo kroz taj theta moždani val. To je val, kako kaže Vajana, kad sanjamo. Međutim, u tom valu možemo biti vrlo svjesni i može se vježbati kako održavati taj teta moždani val. I jednom kad pristupimo tom teta moždanom valu, kao da se otvara podsvijest, znači to se stvarno i dešava, kao da dobivamo jedan ključ za ulazak kroz vrata podsvijesti. I kažem, vrlo je bitno, znači, da i u tretmanu i kad se prakticira, da je um aktivan. Znači, to jest mentalna tehnika, ima i svoj mentalni aspekt, ima emotivni aspekt, ima i duhovni aspekt. Znači, mentalna tehnika u smislu da je um aktivan i da treba postavljati neka suvisla pitanja, i u teta healingu se baš uči koja su ta pitanja, biti postoje pitanja koja vas direktno dovedu do podsvjesnog dijela. I da bi jednom došli do temeljnog programa. Znači, u Theta Healingu kažemo da je to temeljni program, to je jedno vjerovanje koje smo mi kreirali i koje je u bazi onog iskustva koje nam možda i nije previše ugodno. Zatim imamo taj emotivni aspekt koji se bavi emocijama, rad na osjećajima, rad na emocijama, gdje mi dolazimo do povezivanja sa tim osjećajima unutar nas. Jer često ljudi kad dođu na tečaj, ja sam imala isto to osobno iskustvo, kad su nam pričali osjećajte ili kako se osjećaš. Neko te pita kako se osjećaš. Ja se nisam nikad bavila svojim osjećajima. To mi je bilo novo, strano, nepoznato. Ja sam ono 3 sekunde, neću nikad zaboraviti taj osjećaj, ono, koji osjećaj? Šta je to kako se osjećaš? Znači, da, znamo da postoji i osnovni osjećaj, tuga, ljutnja, bijes, sad ih mogu jasno definirati, ali ponekad je potrebno malo duže vremena da se povežemo s tim i da shvatimo u biti šta osjećamo. Ali osjećaj kreiraju ovu stvarnost. Znači, oni upravljaju našim iskustvima. I ako mi osjećamo puno tuge, puno ljutnje unutar sebe, bijesa, ti osjećaj se kumuliraju, znači nisu protočni. Emocija, na engleskom se kaže emotion, znači energija u pokretu. Emotion. Znači, ta energija bi trebala stalno biti protočna. A ono što smo mi navikli je da kad proživimo tugu, da je potisnemo. Kad se ljutimo, možda nam je to zabranjivano, možda nam mama nije dala da se ljutimo, to nije bilo poželjno, nisu drugi odobravali. Vrlo brzo kao djeca naučimo potiskivati osjećaje. To je jedan možda od najvažnijih problema što ljudi danas proživljavaju. Da, unutar sebe potiskuje emocije i naravno da ta emocija kad dugo vremena stoji unutar nas, ona na neki način traži pročišćenje i onda se čisti kroz neugodne situacije, kroz tragedije, kroz nesreće, kroz bolest na razne načine. I Theta Healing jako lijepo radi na emocijama u smislu da isto s određenim pitanjima dolazimo do trenutka kad je emocija počela, kad smo je prvi put proživljavali, kad je to bilo. I naravno sad ovako izgleda, pa ne sjećam se, puno ljudi kaže ne sjećam se, ali kad tražimo da se zatvore oči, da se osoba poveže sa sobom i da uđe u teta val, jer samim time što čak i ako nam klijent dođe na tretman i ako nije teta praktičar, mi kao praktikanti, mi stvorimo jedan teta val u prostoru. I onda se klijentu šteka i kad zatvori oči, može doći do nekih sjećanja, do nekih iskustava, situacija koja prije nije znao, koje svjesni um ne sjeća. Znači, to je taj emotivni
dio teta healinga i imamo i duhovni aspekt. Duhovni aspekt je, je prisutan u teta healingu zato što radimo sa jednom višom svješću, zovemo ga stvoritelj, stvoritelj svega što jest, ali to je u biti jedna mudrost unutar nas, jedan izvor koji je unutar nas gdje mi pristupamo i tražimo te mudrosti od te energije da promijeni, da napravi promjene onoga što smo svjestili, vjerovanja, temeljnog vjerovanja koje smo pronašli, emocije koje nam ničemu ne služi. U tom smislu je tehnika duhovna jer kad pristupimo toj energiji ona je neopipljiva, ona je nevidljiva. Ne možemo reći to je to, to je on, to se mijenja. Jednostavno se trebamo prepustiti, vjerovati da to, ta energija koja je neopipljiva, nevidljiva, nešto mijenja. Naravno, kad se to promijeni, da je ono što je Beti rekla, jedno ogromno olakšanje, pogotovo kad se dođe do tog temeljnog programa, kad se dođe do situacije u djetinjstvu koja je uzrok naših današnjih problema, osjećamo se drukčije, kao da smo makli jedan teret sa sebe.